Pozdrav svima, u ovom videu radimo se biranje i oduzimanje polinoma. Dakle, dati su nam polinomi a, b i c i treba da izračunamo, dakle ovdje zadate primjere. Pod broj 1 imamo a plus b minus c. Dakle, sad ćemo zameniti, umjesto a uzimamo ovaj polinom a, dakle imamo 3x na kvadrat minus 5x plus 7 plus, sad dodajemo b polinom, 4x, kada imamo plus nema potrebe za zagradom, dakle prepisujemo ovako kako i vidimo, i sad imamo minus c, pošto je u pitanju oduzimanje moramo da otvorimo zagradu i prepisujemo c polinom, dakle 1 plus 2x na kvadrat minus 2x i zatvorimo zagradu. Sad ovaj prvi deo ovdje možemo i da računamo, dakle pošto imamo slične, imamo 3x na kvadrat minus x na kvadrat, to će biti 2x na kvadrat, pa imamo minus 5x plus 4x, dakle minus 5 plus 4, pošto su suprotna znaka, oduzimamo ih, 5 minus 4 je 1, a s obzirom da je minus 5 apsolutna vrednost tog broja će biti veća, pa će biti minus, dakle prepisujemo znak i ovdje pišemo 1x ili ti samo x. I na kraju nam ostaje 7 minus 3, što je plus 4. I sad ćemo se osloboditi ove zagrade, dakle imamo minus. Kad imamo minus ispred zagrade, u zagradi menjamo sve ove znakove, pa ćemo imati sad minus 1, minus 2x na kvadrat i plus 2x. Što je dalje jednako? Ponovo gledamo slične, imamo 2x na kvadrat, minus 2x na kvadrat. To daje nulu, tako da to može samo da se precrta. I ostaje mi minus x plus 2x, što je samo x, i 4 minus 1 je plus 3. Dakle, rezultat će biti x plus 3. Sad uzimamo drugi primjer. Imamo b minus u zagradi a plus c. Dakle, ponovo menjamo. Umjesto b pišemo 4x minus 3 minus x na kvadrat, pa imamo minus, otvaramo ovu zagradu, a nam je 3x na kvadrat minus 5x plus 7 i plus c nam je 1 plus 2x na kvadrat minus 2x i zatvaramo zagradu u okviru zagrade možemo malo i da sredimo pre nego što se otarasimo zagrade, čisto da smanjimo brojeve. Pa ću ovaj prvi deo prepisati, dakle 4x minus 3 minus x na kvadrat minus, dakle i dalje ostavljamo zagradu i sređujemo u okviru zagrade. Ovdje imamo 3x na kvadrat plus 2x na kvadrat, to je 5x na kvadrat, minus 5x minus 2x, dakle istog znaka bit će minus 7x i 7 plus 1 je 8. I tek sad ćemo se osloboditi zagrade, dakle prepisujemo prvi deo. I s obzirom da je minus ispred, dakle menjamo znake, ovdje je bio plus 5x, sada je minus 5x na kvadrat, pa plus 7x i minus 8 da je jednako. Ajmo da vidimo koji su slični, gledamo prvo najveći stepen, imamo minus x na kvadrat, minus 5x na kvadrat, to je minus 6x na kvadrat, pa sad imamo 4x plus 7x, to će biti plus 11x, i ostaje na minus 3 minus 8, dakle minus 3 plus 8 je 11, minus 11 plus, dobro, i ovim smo rešili i drugi primjer. Sad idemo na treći, dakle ovdje imamo b minus a u zagradi, pa minus c plus b. Ajmo samo sad da zamenimo, dakle otvorimo zagradu, b nam je 4x minus 3 minus x na kvadrat, pa imamo minus, sad zbog ovog minusa moramo da otvorimo unutrašnju zagradu, a nam je 3 x na kvadrat minus 5x plus 7, zatvorimo jednom, zatvorimo i ovu drugu zagradu. Pa imamo minus, otvorimo zagradu, sad imamo c plus b, c nam je 1 plus 2x na kvadrat, minus 2x, pa ćemo imati plus, b nam je 4x, minus 3, minus x na kvadrat i zatvorimo zagradu da je jednako. Dobro, ajmo sad da vidimo. Prva zagrada, dakle prvo posmatramo prvu zagradu, s obzirom da imamo ovdje unutrašnju zagradu, prvo moramo nje da se otarasimo, dakle prvo se oslobođamo te zagrade. Otvaramo ovu veliku, dakle 4x minus 3 minus x na kvadrat se prepisuje i sad ovdje imamo minus 3x na kvadrat pa će biti plus 5x i minus 7. Dakle sve to zbog ovog minusa ispred. Minus Ovdje u okviru ove zagrade možemo odmah da sredimo neke stvari. Dakle, s obzirom da imamo slične monome, ovdje imamo 2x na kvadrat i minus x na kvadrat, to će biti samo x na kvadrat. Pa imamo minus 2x plus 4x, što je plus 2x i ostaje mi 1 minus 3, što je minus 2. Dobro. U okviru prve zagrade također možemo da sredimo. Ova zagrada nam sad više nije ni potrebna s obzirom da je ovdje plus ispred. Dakle, otarasit ćemo se usputi te zagrade. Imamo 4x plus 5x, to je 9x. Pa imamo minus x na kvadrat, minus 3x na kvadrat, to je minus 4x na kvadrat. I minus 3 minus 7 je minus 10 Sad se oslobodimo ove druge zagrade s obzirom da je minus ispred, dakle, bit će minus x na kvadrat, minus 2x i plus 2. Dakle, usput menjamo ove znake. E, ja sad da vidimo. Dakle, prvo ćemo uzeti najveći stepen, minus 4x na kvadrat, minus x na kvadrat, to je minus 5x na kvadrat. Pa sad imamo 9x minus 2x to je plus 7x i ostaje mi minus 10 plus 2 što je minus 8. I ovdje smo rešili i ovaj treći primjer i time smo završili zadatak. Dakle, treba samo da vodite računa na te minuse ispred i da gledate dakle, slične monome koje jedino možemo da sabiramo. Dakle, možemo samo slične, nikako ne možemo one koji nisu slični. To je to. Pozdrav!